Naša kolekcija Tribina polako se popunjava. Dobrodošli u 20. izdanje te emisije. Ja sam Tomislav Cvitković. Jedan sportski događaj u travnju sada već tradicionalno privlači brojne poglede prema Hrvatskoj. To je kako ga organizatori komuniciraju, utrka kroz prirodne ljepote. Biciklistički Tour of Croatia. Njemu posvećujemo sljedećih 25 minuta, a naši gosti u glavnom gradu Hrvatske su Vladimir Miholjević, direktor utrke Tour of Croatia i proslavljeni biciklist koji je prošao i Tour de France, Giro d'Italia i Vueltu. Uz njega i Ozren Miller, marketing i production manager, čovjek iza PR-a brojnih hrvatskih evenata u povijesti, ne samo ove utrke. Dobro nam došli. Hvala vam. Hvala lijepa. Vladimire, pred vama je put od više od 1000 km podijeljen u 6 etapa. Jeste li sada već četvrtu godinu zaredom spremni rutinski ga nekako odraditi? Niti jedan Tour of Croatia nikada neće biti rutina, pogotovo ne u vođenju karavane, znači niti jedna situacija se ne prepušta slučaju. Točno 1075 km podijeljeno u 6 etapa, znači prva etapa starta već treću godinu zaredom iz grada Osijeka, te preko Našice, Kutjeva, Parka prirode Papuk završavamo u Koprivnici. Za očekivati je da će biti odlučena u finalnom sprintu najbrži biciklista na utrci. Nakon toga karavana slijedi u Karlovac, te preko Rastoka, Slunja odlazimo do Parka prirode Velebit, spuštamo se na Zrmanju, Stari Maslinički most i finalnim krugovima u Zadru priređujemo jedan pravi spektakl sa ciljem kod Svetog Donata. Scenografija kako svaka utrka samo poželjeti može, a jedino Tour of Croatia je ima. Treća etapa starta u Trogiru i preko Čiova, okruga Gornjeg, odlazimo do Omiša, pratimo kanjon Cetine, te se spuštamo kasnije u Brela, prolazimo kroz Bašku Vodu, grad Makarsku, odlazimo do Tučepa i Podgore i onda počinje pakleni uspon od 29 km sa 1800 metara visinske razlike do vrha Biokova Svetog Jure. Četvrta etapa, 24. starta u Starigradu Paklenici, odlazimo do Nacionalnog parka Paklenica, vraćamo se na magistralu te pratimo do grada Senja gdje je bonifikacijski sprint i onda u Novom Vinodolskom idući dolazimo u Crikvenicu i odlazimo u Crikveničko zaleđe gdje imamo jedan uspon koji će sigurno selektirati grupu i ta grupa će se spustiti u Novi Vinodolski te ponovo završiti sprintom, ali jedne reducirane grupe od prognoze nekih 80 biciklista na samoj Crikveničkoj rivi neposredno prije ceste koja simulira morske valove. Peta etapa, nazivamo je kraljevska etapa, međutim svaka etapa je za sebe posebna i lijepa. Ova je izuzetno teška, starta u Rapcu, te preko grada Labina odlazimo uspon na Gračišće, Pazin, spuštamo se u Bojinsko polje, sa druge strane, sa istarske strane Učke se penjemo, prolazimo kroz ciljna vrata u suprotnom smjeru, spuštamo se na riječku za obilaznicu i na Kastvu se bore biciklisti na brdskom cilju za bodove, zatim u Viškovu za prolazne bonifikacijske sekunde. Starom luizijanskom cestom dolazimo u Rijeku i na riječkom korzu je treći prolazni cilj. I onda iz Opatije velika borba za dobre pozicije u Ičićima gdje započinje 15 km dug uspon sa 922 metra visinske razlike prema poklonu gdje je i cilj utrke. Ali ništa nije odlučeno dok se ne prođe ciljem na Trgu Svetog Marka. To je pokazala i prošlogodišnja etapa gdje se pobjednik, odnosno vodeći u ukupnom poretku, promijenio upravo na prolaznom cilju. Znači etapa starta u Samoboru već nakon 4 km prolazni cilj Svetoj Nedelji. Odlazimo do Velike Gorice, idući prolazni cilj Dugog Sela, treći i posljednji prolazni cilj, Sveti Ivan Zelina, tradicionalno posljednji brdski cilj na Tour of Croatia, te dolazimo i radimo dva završna kruga u gradu Zagrebu, u samom centru grada Zagreba, gdje Mesnička ulica postaje na određeni način brend ove utrke i sprint na njoj je izuzetno iscrpljujući i čak vremenske razlike dosta puta promijene ukupni poredak na kraju ove utrke. Okrunjujemo pobjednika na Trgu Svetog Marka, kao što su hrvatski kraljevi u prošlosti bili okrunjeni, tako evo i četvrtog pobjednika Tour of Croatia dobiti ćemo 22. travnja. Zaista, 1000 km prepričano u otprilike 3 minute.
Ozrene, ima li ova utrka sada već neki svoj logični, možda medijski, samostalni život kao što je primjerice imala sljemenska Snow Queen Trophy nakon nekoliko sezona? Svakako, Tour of Croatia ima, to je vlastiti brand, to je brand koji je građen od prije 4 godine. Sigurno da Hrvatska neće nikada imati svjetsko prvenstvo u nogometu ili olimpijske igre. To su preveliki projekti. Međutim, Tour of Croatia nije samo sportski, a primarno je sportski događaj. To je sinergija, znači, sporta, turizma, kulture, kulturne baštine, običaja, načina života ljudi, i to je zapravo utrka specifična kao i svaka zapravo utrka u biciklizmu, gdje se događa kroz postojeći životni prostor svih ljudi koji žive u Hrvatskoj. To je ono što je nama stvarno na veliko veselje, gdje iz godine u godinu raste ta jedna emocija među ljudima kroz sva mjesta. Ne govorimo o velikim gradovima samo, nego i kroz male sredine. To im puno znači da se prolazi kroz njihovo mjesto, selo, gradić, gdje svi izađu na ulice, urede svoje okućnice, žive s tim. Jer to je, na neki način imaju priliku pokazati kako žive, na koji način, iznijeti nekakve svoje tradicionalne običaje, svoju kulturnu baštinu i u nošnjama, i izaći sa zastavicom ispred kuće, biti ponosan. U tom trenutku biti ponosan. Možda ljudi još nisu na tom stupnju poznavanja biciklizma kao takvog u Hrvatskoj, međutim, iz godine u godinu i naravno sa ovim kao krovnim projektom, biciklističkim projektom u Hrvatskoj, ćemo doći do toga. Naravno da je teško doći do razine Francuske, Italije, Belgije, ali Hrvatska sa svim što ima i sa strašću sportaša bilo kojeg, iz bilo koje sredine, mogu biciklizam, i vjerujem da je ovo sve skupa jedan dobar temelj da se biciklizam kao sport, kao zdravi sport, način života, znači ne isključivo vrhunski profesionalni biciklizam, nego generalno da se ljudi pokrenu i da se i komunicira kvalitetnije u tom turističkom proizvodu, cikloturizam. Znači, Hrvatska više ne reklamira samo more i sunce, nego jednostavno cikloturizam kao takav je jedan od ključnih segmenata kako se i produljuje turistička sezona. Sjajno. Vladimire, u natjecateljskom smislu, je li Tour of Croatia generalka za prvi veliki tur Giro d'Italia, i je li u redu zapravo na taj način pristupiti, kao što su brojni teniski turniri se etablirali i vole ih tenisači, a uvertira su u neki od Grand Slamova? Pa ne možemo postati Giro d'Italia, ne možemo postati Tour de France, onda možemo postati nešto smisleno što će u bliskoj budućnosti biti okupljalište najboljih svjetskih biciklista kao posljednja pripremna utrka pred Giro d'Italia. To je od samog početka bila neka strateška zamisao i pozicioniranje Tour of Croatia u međunarodnom biciklističkom kalendaru. I ove godine ćemo imati 20 ekipa ukupno na startu, od toga 3 ekipe iz World Tour licencom. Žao nam je zato jer su 3 ekipe neposredno pred sam Tour of Croatia otpale radi povreda biciklista. Ali, bože mi, to je sport. Ne? U budućnosti imali smo ozbiljne razgovore sa ekipom Sky, i 2019. čvrsto vjerujemo da će Sky biti na startu Tour of Croatia. Zatim imamo 12 ekipa iz Pro Continental statusa, znači ekipe koje nastupaju ili imaju pravo nastupati na velikim Grand Tourevima. I imamo 5 kontinental ekipa, znači ekipa nešto nižeg ranga, ali sa vrlo kvalitetnim biciklističkim kadrom. Od toga je jedna hrvatska ekipa, Meridiana Kamen Pazin. Gledajte, u karijeri sam vozio 10 Giro d'Italia za redom, i tjedan u kojem se održava Tour of Croatia bio je ključan pripremni period u kojem smo tražili kvalitetnu utrku. Obično smo je pronalazili, ajmo reći, neko kompromisno rješenje u Giro di Trentino, sadašnji Tour de Alps. Mi smo napravili još jednu malo bolju platformu, znači koja traje 6 dana, koja zaista pruža biciklist, koncipiran je tako da svakom biciklistu pruža priliku, svakom tipu biciklista pruža priliku za dobar rezultat. Znači, imamo etape 2 za sprintere, 2 mješovite etape i 2 izrazito brdske, brdaške etape. Tako da, u generalnom poretku možemo se igrati bonifikacijama kao što je to bilo lani, kad se namjere jedan na drugoga
dva kvalitetna, ultra kvalitetna brdaša, znači Jamie Ronson i Vincenzo Nibali. I možemo žaliti radi toga jer je Christian Jurase, koji ih je obojicu pobjedio na usponu na Biokovu, koji je tada završio na pola uspona radi vremenskih uvjeta, pao u idućoj etapi, slomio rebra i u biti, gledajući iz ove perspektive, skoro smo pa uvjereni da bi 2017. godine imali hrvatskog pobjednika u ukupnom poretku, ali evo, tako je kako je. Ozlijeđen je i Mark Cavendish, koji je uz Vincenza Nibalija nosio priču Ozrene prethodnih godina. Tko su glavne zvijezde sada? Glavne zvijezde sada, gledajte, teško je prejudicirati nešto u biciklizmu. Naravno, to je, sad se već ulazi u one špicu sezone pred Grand Toureve. Sve su više manje tuning je napravljen u svim ekipama. Ja mogu reći čak iz nekakvog diskursa Bahrain Merida ekipe, dolazi Bahrain Merida sa Bonifacijom, izrazito dobrim sprinterom, sa mladim, talentiranim Domenom Novakom koji je izrazito kvalitetan brdaš i Mohorić. Mohorić je novi član Bahrain Meride koji je pokazao na Vuelta Catalunya svoju polivalentnost i moć, nevjerojatnu moć i snagu koju ima. Iz drugih ekipa naravno da moramo uzeti u obzir, Vladimir će možda bolje reći što se tiče ekipe iz Trek-Segafreda. On ih bolje poznaje kao takve. Mislim da će biti zanimljivo. Ja želim prije svega da i od naših, da se i mladi bolje afirmiraju kroz to i Kamen Pazin ekipa, ali vjerujemo da će biti uzbudljivo. Ljudi moraju ulaziti više u biciklizam kao takav, jer to nije individualni sport, to je isključivo ekipni sport sa velikim taktikama i vjerujem da i vi mediji sve više ulazite u biciklizam, da ljudima bude jasnije koliko je to zahtjevno i uzbudljivo pratiti biciklističku utrku. Čujemo sad direktora utrke uz potpitanje gdje su lokalni heroji imali perspektive za klubove iz ovih država ili obično ovi najtalentiraniji rano odlaze vozači i priključuju se klubovima u bogatijem svijetu? Pa gledajte, jasno da svako traži svoje mjesto pod suncem u najvećim, najboljim sportskim kolektivima gdje bi osigurao i neku egzistencijalnu sigurnost za sebe i za svoju obitelj. Današnji trend je da u biti sofisticiranim metodama pripremanja biciklista u optimalnom stadiju njegove zrelosti dobivamo najveći mogući, najbolji mogući rezultat. Biciklisti odlaze mladi. Recimo, sada vratit ćemo se na vaše pitanje o favoritima. Ekipa Trek-Segafredo odlazi sa izuzetno jakom postavom i mislim da je Gianluca Brambilla prvo ime i prvi favorit za pobjedu u ukupnom poretku. Giacomo Nizzolo, izuzetno dobar sprinter koji se traži malo nakon prošlogodišnje sezone u kojoj su ga pratile ozljede. On je inače već na Tour of Croatia pobjedio dvije etape i pobjedio je u ukupnom poretku po bodovima. Znači plavu majicu koju sponzorira inače Hrvatska elektroprivreda. Naše želje za našim snagama, znači evo, Josip Rumac, izuzetno dobar u sprinterskim završnicama. Predviđam da bi on mogao napraviti dobar rezultat ciljem u Crikvenici, koji je nešto selektivan u finalu i izuzetno tehnički zahtjevan. Znači, bit će potrebna doza tehničke vičnosti, hrabrosti i snage. A to sve on ima. Samo, recimo, on je osvojio treće mjesto na svjetskom prvenstvu 2012. godine u Valkenburgu, ali nije u seniorskoj kategoriji uspio opravdati taj svoj talent. Znači, nije uspio pronaći fokus. Radoslav Rogina, 79. godište. Čovjek koji je već pobjedio trku po Sloveniji, Tour of Slovenia, koji za sebe ima izuzetno dobre rezultate, ali nema karijeru u najvećim svjetskim ekipama. Mislim da je ovo njegova zadnja ili posljednja ili pretposljednja sezona i sigurno je najveći motiv njegov u ovoj godini dobar nastup i osvajanje podija na Tour of Croatia.
Ozrene, bi li bilo lakše, naročito za hrvatske medije, imati magnete poput Ivice i Janice koji jasno ne rađaju se svaki dan niti u svakom sportu? U smislu komunikacije i koji su kanali koje najčešće koristite najvrijedniji u smislu ekspozicije ove utrke? Gledajte, i u skijanju je bilo tako da su nas zvali Hrvate egzotika i čak nakon nekoliko pobjeda u svjetskom kupu su neke jake skijaške zemlje nas oslovljavaju da smo egzoti koji smo sad slučajno došli ovdje. Tako vjerujem da je i u biciklizmu, možda nas još uvijek gledaju egzote, međutim i nije to baš tako. Jedan Đurasek vozi za United Arab Emirates, on je prije jedno 5 godina čak i razmišljao o prestanku u biciklizmu. Danas je jedan od ključnih članova United Arab Emirates ekipe. Naravno da je Vladimir kao takav bio jedan ledolomac biciklizma u tom svjetskom World Touru, čovjek sa 10 Giro d'Italia, znači cijelo to iskustvo je sigurno da i kroz aktivnosti i savezne reprezentacije što i olimpijskih igara je želio prenijeti svoje iskustvo na te mlade vozače. Danas smo svjedoci koliko se u Hrvatskoj pokrenuo takozvani outdoor sport kao takav, i triatlon, i trčanje, i pokrenula se Hrvatska, stvarno mora se to priznati, tako isto i što se tiče i biciklističkog sporta, da li kroz cestovni biciklizam ili kroz mountain bike. Ono što je lijepo da Hrvatska ima kvalitetne autopute, rasteretio se na neki način i promet u Hrvatskoj i rasteretio je, to jest ove sve lokalne, regionalne ceste su puno bolje i kvalitetnije za bavljanje biciklizmom kao sportom. Postoje, možemo reći da je Koljevka, Hrvatsko primorje, u Istri je dosta jak biciklizam, naravno u Zagrebu, ali zadnjih godina se može primijetiti da je Dalmacija uz tu svoju turističku, cikloturističku ponudu podigla strašno i razinu tog biciklizma i u onom natjecateljskom smislu. Šibenčani, Vodičani su vrlo aktivni, Zadar se budi. Jako u jednom dobrom momentumu mislim da se nalazimo Hrvatska i vjerujem da sa jednim možda pobjedom da li Đuraseka ili ne znam koga od naših biciklista koje voze za strane ekipe na nekoj jakoj etapi Grand Tour kao što je Tour de France, Giro ili Vuelta Espanja. To su sve stvari koje treba se samo preliti to preko čaše. To je jedan trenutak kada svi ljudi koji prate sport, vole sport, mediji, da jednostavno daju više pažnje tim dečkima koji izrazito teško žive i trude se, i biciklizam je, ne umanjujući druge sportove, jedan od sportova koji je od načina života i logistički ga posložiti i trening i sve skupa od najzahtjevnijih sportova. Vladimire, ima li organizacijskih poteškoća i kakvo biste učenje prenijeli drugim državama u susjedstvu koje također imaju lijepu prirodu i ceste za organizaciju nečeg kao tur? Pa gledajte, vi imate jednog kvalitetnog organizatora na području Bosne i Hercegovine, to je Vladimir Kuvalja. Znači, on već dugo godina organizira Beograd, Banja Luka, Banja Luka, Beograd i ima neku tendenciju organizacije sličnog koncepta kao što je Tour of Croatia u Bosni. Šta vam je bitno u cikloturizmu i općenito u organizaciji jednog nacionalnog tura? Sinergija i prepoznavanje. Znači, prepoznavanje i iskorištavanje biciklizma kao jedne platforme koja je izuzetno dobra i kapilarno prodire po cijelom svijetu. Znači, komunicira više smjerova. Znači, ne komunicira samo sportski segment. Kako ste sami rekli, prvo komunicira prirodne ljepote. Komunicira organizacijsku sposobnost države i neki civilizacijski, ajmo reći, nivo prepoznavanja trendova, svjetskih trendova. To je kretanje biciklom kao načina života koji je po direktivi Europske unije primarni alternativni oblik kretanja. Ukoliko, nemojte se zavaravati, znači ove projekte je nemoguće napraviti bez direktne suradnje i subvencije, financijske subvencije države. Giro d'Italia, Tour de France i Tour of Croatia, svi financije pronalazimo na isti način. Znači, Giro d'Italia, evo konkretan primjer, 35 milijuna eura je budžet, 21 dan utrke, od toga imaju 12 milijuna eura povrata od televizijskih prava, a ostatak od 23 milijuna financiraju 85% iz proračuna
talijanskih regija. I u biti ta jedna stabilnost i izvjesnost ti omogućuje da se više fokusiraš na zaista organizaciju, na dovođenje ekipa i na razvijanje site proizvoda koji su direktni turistički proizvodi i komuniciraju se od inozemnog tržišta, odnosno turista izvan Hrvatske. U 2019. godini, znači, svi ljubitelji biciklizma će imati priliku voziti 3 sata prije starta glavne etape Queen Stage Tour of Croatia Gran Fondo. Znači, iz Rapca će moći proći trasu etape i završiti na cilju gdje će završiti nekoliko sati nakon njih glavna utrka. To je upravo omogućavanje da jedan sportski event postaje jedna platforma koja dovodi inozemne goste, promovira Republiku Hrvatsku i na direktan način da destinacije osjete benefit organiziranja Tour of Croatia. Znači, sinergija države, privatne inicijative i sportaša rezultira jednim kvalitetnim projektom, a onda koliko smo svi kreativni, da se naslanjamo na taj projekt, da kreiramo dodatne proizvode koje ćemo prodavati na tržištu, to je opet na svakome od nas. Ništa ne dođe samo od sebe. U planu je i Kids Day, no o tom potom. Ozrena je riječ, spektakularno. Pazim da ne rabim prečesto kako se ne bi izlizala. Pa koje zapravo pridjeve koriste sudionici, gledatelji i mediji kada opisuju doživljaje sutrke? Ja moram priznati da koliko sam uključen 3 godine, od 4 godine u Tour of Croatia, da od medija ili od bilo koga, znači, niti jedan negativni PR da je izašao van što se tiče bilo kojeg izdanja i ove utrke. To je nešto što svaki narod, manji narodi kao što smo mi, su ponosni kad imaju takav direktan prenos od toliko sati na Eurosportu ili bilo kojim kanalima gdje nas ljudi gledaju u Južnoj i Sjevernoj Americi, na Dalekom istoku, na Bliskom istoku. Ljudi se javljaju iz cijelog svijeta i kažu, joj, vi stvarno živite, vi niste ni svjesni u kako lijepoj zemlji živite. Naravno da mi radimo 12 mjeseci u godini za ovu utrku i kroz neke druge aktivnosti zovemo i druge velike World Tour i Continental Tour ekipe, Pro Continental Tour ekipe, da dođu u Hrvatsku na pripreme. Moramo reći, u 12. mjesecu ove godine, znači u jednoj, kako mi to kažemo u turističkom žargonu, u mort sezoni, 12. mjesec na otoku Hvaru je Bahrein Merida imao trening kemp od 15 dana. Znači, Bahrein Merida, koja se trenutno nalazi treća na world rankingu, izabrali su Hvar, tu je naravno Vladimir i mi smo bili isto uključeni oko toga, oko dovođenja. Znači, Hrvatska ima 12 mjeseci priliku nuditi biciklizam i nuditi kvalitetno nešto. Znači, ne samo utrka gdje je to zadnji jedan korak, zadnje pokazivanje svega u izlogu, nego stvarno da Hrvatska može ponuditi nešto više. Jako lijepo i ponosni smo svi, zato jer imamo win-win situaciju. Nama je drago da osim državnih tvrtki, institucija, se polako uključuju i tvrtke iz realnog sektora, da su shvatili da je to jedan jako kvalitetan izlog kroz kojeg mogu prikazati svoje proizvode i da kroz tu utrku ljudi koji dođu po ljeti, u ljetnim mjesecima, recimo u Hrvatsku, veli, a to je ono što smo vidjeli na Tour of Croatia, vidiš. Znači, poveznice brzo idu. Ja znam, tako je bilo i u nekim drugim sportovima kojima sam radio. Znači, sport strašno ubrzava one glavne targete. Brzo prolazi i ova emisija. Vladimire, na kraju, obično nakon sporta ide vremenska prognoza, pa kakva je ona za razdoblje od 17. do 22. ovog mjeseca? Hoće li biti snijega na Biokovu, kiša u Slavoniji? Kratko. Ne. Evo, bacio sam oko tek prije 2-3 dana. Trebao bi biti jedan relativno sunčani tur sa jedinim kišnim danom na Biokovu. Znači, u Makarskoj ne. U Makarskoj 19 stupnjeva je onako polusunčano, a gore na Biokovu ne, opet fiksno kiša, ali da, 15 stupnjeva i kiša, što je zadovoljavajuće. Moramo vidjeti da li na Biokovu možemo doći radi toga jer još uvijek ima zapuha koji nisu raščišćeni i da li će odašiljači i veze to napraviti. Ovo ostalo treba biti suhi. Dugoročna prognoza kaže dobro.
Kako bilo da bilo, želim vam najljepših 1000 organizacijskih kilometara u karijeri obojici. Hvala vam lijepa. Cijenjeni gledatelji, uživajte u prirodnim ljepotama gdje god bili i naravno, zanima li vas biciklizam, ispratite Tour of Croatia. Ovo je bila Tribina. Cijenjeni gledatelji, poštovanje i doviđenja.